Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Kao što je inače slučaj, početkom tjedna održana je konferencija za novinare Policijske uprave Brodsko-posavske. Tijekom vikenda evidentirana su 23 kaznena djela, od kojih većina protiv imovine. Što se prometa tiče, dogodilo se 7 prometnih nesreća, od kojih jedna s ozlijeđenim osobama. Evidentirana su i 2 prekršaja iz Zakona o zaštiti od nasilja u obitelji, kao i 2 požara na objektima. Važna obavijest za sve kojima se valjanost dokumenata bliži kraju, a nisu u mogućnosti doći u Slavonski Brod. Mobilni šalterski ured biti će ispred zgrade općine Oriovac 4. i 7. travnja od 9 do 14 sati. Ispred zgrade općine Davor biti će 8. i 9. travnja od 9 do 14 sati, a ispred zgrade općine Slavonski Šamac nalaziti će se 10. i 11. travnja također od 9 do 14 sati. Obzirom da je vrijeme korištenja ograničeno, prednost će se davati osobama starije životne dobi, odnosno teže pokretnim osobama. 103. brigada HVO-a iz Dervente danas se obilježava 22. obljetnicu osnutka. Tijekom jučerašnjeg dana položeni su vijenci i upaljene svijeće na grobljima i spomen obilježjima diljem Bosanske Posavine, a u popodnevnim satima i u Slavonskom Brodu na gradskom groblju i kod spomenika prvom hrvatskom predsjedniku doktoru Franji Tuđmanu. Središnji dio obilježavanja nastavljen je danas u Derventi, gdje su na groblju Rabić položeni vijenci te cvijeće na mezaru. Sveta misa zadušnica služena je u crkvi Svetog Juraja, a u crkvenoj kripti u tijeku je svečana akademija. Derventska brigada je jedna od rijetkih brigada, ili možda jedna jedina u Bosni i Hercegovini, koja na okupiranom području s ponosom obilazi sva groblja, sva mjesta pogibije naših momaka, odaje im počast kako za Sisvete, kako na dan obljetnice i uoči toga, i možemo biti ponosni na sve to i nikoga se ne bojimo, nemamo potrebe da se bojimo. Mi ćemo se truditi svakako da svake godine, iako je svake godine sve teže i teže to raditi, ali da ćemo kroz organizacijski odbor pokupiti sve one zdrave snage koje žele surađivati, sve one koji se sjećaju Domovinskog rata, ne samo kad treba primiti mirovinu, nego kad se treba položiti vijenac i kad se treba pomoliti za one koji su najviše dali u životu. Slavonski Brod imao je prigodu premjerno čuti najnoviji koncert iz opusa Sfumato u izvođenju zbora Hrvatske radiotelevizije te vrsnih solista. Izveli su glazbeni program posvećen velikanima suvremene scene Milku Kelemenu te Sofiji Gubajdulini. U zbor nastupila su vrhunska solistička imena: slavna violončelistica Monika Leskovar, Ivana Bilić i Filip Merčep na udaraljkama te Srebrnka Poljak na čelesti. Pod ravnanjem šefa dirigenta Tončija Bilića izveli su Kelemenovo djelo Danijel, temeljeno na ulomcima iz biblijske knjige proroka Danijela, te pjesmu Brata sunca slavne skladateljice Sofije Gubajduline. Ova djela povezuje sakralna tematika, no u isto vrijeme suvremena avantgardna nota. Pa ja bih rekao da smo slušali dobru glazbu, bez obzira je li stara, mlada ili ima 500 godina, ova je relativno svježa, jedna je skladba nastala 1997. godine za velikog svjetskog čelista Rostropovića i posebno mi je drago da je Monika mogla večeras to svirati jer ona je njegov đak bila jedna od rijetkih. To je 1997. Drugo djelo Milka Kelemena je nastalo 2009. i proizvedeno je u Stuttgartu. Mi smo je prošle godine proizveli u Hrvatskoj, to je po knjigi proroka Danijela, uz nekih psalam 113 de profundis, jedna kombinacija, i to mi je osobito drago da smo ovdje izveli jer je za par dana rođendan Milku Kelemenu i to okrugli 90. Kako on ipak Slavonac, evo nekako smo napravili jednu situaciju stranog skladatelja i domaćeg skladatelja i napravili jednu posebnu atmosferu. Jedna od zanimljivih utakmica 19. kola prve županijske nogometne lige odigrana je na stadionu Strovići u Rušici između domaćeg Posavca i najbližeg susjeda Omladinca iz Gornje Vrbe. Dvoboj između ovih klubova uvijek privlače pozornost, pa se tako i ovoga puta okupio priličan broj gledatelja koji su na kraju vidjeli zasluženu 3:1 pobjedu Omladinca.
Gosti iz Gornje Vrbe imali su odlično otvaranje u utakmicu, budući su već nakon prvih 11 minuta golovima Marka Družića iz druge i Tomislava Ravlića iz 11. minute imali vodstvo 2:0. Domaći su uspjeli preko Pave Gudelja u 41. minuti iz kaznenog udarca smanjiti na 2:1, te su cijelo drugo poluvrijeme imali igrača više, ali to im nije bilo donijelo poravnanje, budući su Vrbljani pred kraj preko Marija Mioča postigli treći pogodak za konačnu pobjedu s 3:1. Derbi je normalno, svaki na svoj način nosi svoju težinu, ali mislim da smo mi otvorili utakmicu fantastično, poveli 1:0 i odlično stali na terenu, poveli 2:0 i mislim da smo tad možda malo stali i naravno to nam se odmah vratilo. I 11-terac ne bih ga htio komentirati, ali ok, vratili su na 2:1, ali mislim da smo mi odigrali pametno do kraja i priveli utakmicu onako kako smo mi htjeli da bude. Utakmica uvijek posebna. Šta ja znam, bilo je teško, dečki su nam održali lekciju nogometnu malo, bili su jači, zaslužili su pobjedu, imali su igrača manje, ali bilo kao da ih je bilo jedan više na terenu. A takvih utakmica uvijek ima, šta da kažem, čestitka još jednom i mojim suigračima, borili smo se, ali nije to bilo. Kako smo mi prošli Cernik i pobjedili, tako su oni nas danas dobili i to je to. Do kraja dana pratit će nas djelomice sunčano vrijeme uz promjenjivu naoblaku. Vjetar većinom slab do umjeren sjeverozapadni. Najviša dnevna temperatura uglavnom od 8 do 13 Celzijevih stupnjeva. Toliko u ovom pregledu vijesti. Hvala vam što ste bili s nama. Želimo vam ugodan nastavak dana.